Projekt Dani hrvatske male brodogradnje predstavljen je medijima na konferenciji za novinare 9. travnja, a broj prisutnih novinara iz svih najvažnijih nacionalnih medija potvrdio je potrebu za organizacijom ovakvog događaja. Organiziraju se prvi dani hrvatske male brodogradnje. Na jednom mjestu predstavit će se isključivo hrvatski proizvođači. Uz izložbu brodova predviđen je niz okruglih stolova i radionica, čija je osnovna namjena promocija i unapređenje domaće male brodogradnje. U Marini hotela Lav izložit će se 40 plovila, 24 hrvatska proizvođača. Ovakav projekt pozdravili su mali brodograditelji, jer se rijetko imaju priliku predstaviti javnosti i kupcima. Na velikim sajmovima ne pojavljuju se svi, a i oni koji izdvoje novac i vrijeme za takvu promociju često ostanu neprimijećeni među stotinama izlagača sa svih strana svijeta. Prijavila su se 24 mala brodograditelja, prednjači Splitsko-dalmatinska županija, no bit će ih s cijele obale, a nekoliko čak i iz Zagrebačke županije. U Hrvatskoj je više od 80 proizvođača, pa je odaziv mogao biti i veći, no i marina je prostorno ograničena, a neki ne mogu sudjelovati iz poslovnih razloga. Primjerice, netko mora dovršavati brod jer mu ističe rok za isporuku, a neki su kazali, hvala Bogu, nemam što izložiti, jer sam prodao brod. No i oni koji trenutačno nemaju brod za izložbu neće propustiti druženje i razmjenu mišljenja s kolegama. Posjetiteljima će ulaz biti besplatan, a omogućit će se i probne vožnje svih brodova izloženih na prvim danima hrvatske male brodogradnje. Nalazimo se u Marini Lav, hotela Le Meridien Lav u Podstrani, gdje je danas i službeno otvorena manifestacija Dani hrvatske male brodogradnje, koja će se upravo na ovome mjestu održavati sljedeća 4 dana. Dakle, danas od 12 sati kada je župan Ante Sanader i službeno otvorio ovu manifestaciju, pa sve do nedjelje u 19 sati, svi posjetitelji moći će, naravno uz besplatan ulaz, pogledati što je to novoga u hrvatskoj maloj brodogradnji. Evo, poštovane dame i gospodo, uvaženi brodograditelji i organizatori, zadovoljstvo mi je da se ja mogu pridružiti pozdrave mojih kolega, prethodnika. Ukupno je predstavljeno 40 plovila, a brodograditelji dolaze iz svih krajeva Hrvatske. Osim Dalmacije i ovog našeg područja, tu su također i proizvođači iz Zagrebačke županije. Imamo tu i plovila koja nam dolaze iz cijele Istre. Tu su također i predstavnici Slavonske županije u jednom malom odjeljku koji se zove Izvorno Hrvatsko ili Hrvatska mala kuća, gdje svi posjetitelji mogu pogledati autohtone proizvode koje dolaze iz Lijepe naše. Posjetiteljima je isto tako otvoren i posjet svim okruglim stolovima koji će se događati tijekom sljedeća 2 dana. Kako smo već rekli, 40 plovila je izloženo. Svi posjetitelji koji žele probati na moru ova plovila mogu ugovoriti probne vožnje, jer kako su i rekli sami brodari, jako je teško kupiti brod bez da svi oni koji su zainteresirani doista vide kako jedan brod, kako jedno plovilo leži na moru. A nakon što pregledate sva plovila, možete se uputiti u same prostorije hotela. Gore u Art Cafeu ispred recepcije je službeno otvorena i izložba fotografija Ive Pervana, koja se zove Boje Hrvatske. Nadam se da ćete i vi biti jedan od posjetitelja Dana hrvatske male brodogradnje. Ovdje ćete biti toplo dočekani, stoga vidimo se. Donosimo vam još malo atmosfere s prvog dana manifestacije i večernjeg druženja organiziranog za sve sudionike u pivnici hotela Le Meridien Lav. Prisutne je zabavljala ženska klapa Marjan, a uz dobru spizu, koje je bilo na pretek, bilo je tu naravno i dobroga vina, a za sve je bio zaslužan glavni kuhar hotela Tomislav Nikšić. Veliko sve je, takvo je vrime, svak oće jahtu ka svemirski brod. Veliki džiri, velika priša, more je luksus. Bonjour, glamour. Lani sa naša, malešan brodić, u žep ga staviš i možda još. I nemaš di leć, ni sist, ni ist, ma glavno je srce. Važno je poć, malešan brod, ma isto gren. Na Biskaju daleki Brest, vrimena iman, bedra joj pipan, makni se rekla je. Da čuti pest, malešan brod, ma isto gre.
Kupci i ljubitelji brodova u Marini hotela Lav iduća 4 dana mogu razgledati više od 40 plovila, 23 hrvatska proizvođača. U Hrvatskoj ih je više od 80, pa evo samo dio onoga što domaći brodograditelji mogu ponuditi. Od barke za ribolov do luksuznih jahti, ponuda je šarolika i prikladna širokom krugu kupaca. Ali do kupca danas nije lako doći. Cijene u cjeniku više ne znače što su nekad prije značile, znači danas se cijena dogovara, jednostavno prilagođavamo se kupcima i potrebama i mogućnostima kupaca. Jer je problem što ni banke i banke više nisu toliko fleksibilne kao i proteklih godina. Uglavnom je riječ o nevelikim pogonima s desetak ili manje zaposlenika. Ove 5-metarske brodice proizvode se u Zagrebu, obje su već prodane. Imam zaposleno između 3-5 ljudi, ovisi o potrebama. A godišnje radim redno 20 ovih malih barkica, radim i 7 metara jedan brod. S druge strane, kaštelanski Damor ima više od 80 zaposlenika. Veliki pogon uspjela se za sada nositi s nikad težom poslovnom godinom. Bi isfinancirali, znači, sve troškove i sve plaće, potrebna je proizvodnja nekih 20 do 22 komada. Za sad to imamo prodano unaprijed. Svake godine u Hrvatskoj se osnivalo nekoliko malih brodogradilišta i njihov je broj, kako smo kazali, prešao 80. No trenutačna situacija je daleko od toga trenda. Novih škverova nema, a postojeći su uglavnom u velikim problemima. Ovakva manifestacija omogućit će približavanje hrvatskih brodova hrvatskom kupcu, koji najviše zanima naše proizvođače. Vrijeme jutros, a danas je petak, naravno govorimo o tom danu, možda nije bilo naklonjeno ili se barem tako čini na prvi pogled, no bez obzira na vjetar i na kišu koja je srećom prestala padati, posjetitelji su i dalje tu i dalje su probne vožnje na programu i dalje se isplovljava. Jako je lijepo vidjeti koliko su se ljudi zainteresirali za hrvatske brodove, brodove hrvatske proizvodnje, a ono što bi naravno htjeli odmah sada naglasiti je da nas čeka jedan pravi obiteljski vikend, tako da svi vi koji naravno zbog posla, zbog radnog vremena niste imali vremena prošetati ovdje uz šetnicu Marine Lav, obavezno sebi zapišite jedan termin od sat, dva ili u subotu ili u nedjelju, jer ne samo vi već i vaša djeca će moći provesti jedno jako ugodno prije podne ili poslije podne. O čemu se radi? Naime, osim same izložbe plovila kojih je 38 u moru i osim toga imamo još 6 na kopnu, sva djeca će moći provesti svoje vrijeme crtajući brodove, tako da je od onih najmanjih nogu možemo razvijati ljubav prema moru i prema nautici. Veliko sve je, takvo je vrijeme, svak oće jahtu ka svemirski brod. Veliki džiri, velika priša, more je luksus. Bonjour, glamour. Lani sa naša Malešan brodić, u žep ga staviš i možda još, možda još. I nemaš di leć, ni sist, ni ist, ma glavno je srce. Važno je poć, Malešan brod, ma isto gren, na Biskaju daleki Brest. Vremena iman, bedra joj pipan, makni se, rekla je, da ću ti pest. Malešan brod, ma isto gre, kad se naidi, on se raširi, parika tanker od milijun tona i more mu puvat, nosač aviona. Ala guc, guc, guc. Ala guc, guc, guc. Ala guc, guc, guc. Ajde, šta si se usvira? Nautičkih sajmova u Splitu su danas dobili svoj sajam male brodogradnje. Sajam je to proizvođača koji su značajni u brodogradnji, a njihova su plovila puno bliže kupovnoj moći Hrvata. Dodatan poticaj za posjetitelje je i slobodan ulaz, a sve u cilju bolje promidžbe hrvatske male brodogradnje. Ovo je čista jedna revija da se prezentira hrvatska brodogradnja. Očekivanja nisu velika, ne očekujem nekakvu prodaju, međutim očekujem da ovaj postane tradicija. Jer možeš ti napraviti najbolji proizvod na svitu, ali ako niko ne zna za to, za ništa ti je. Sad je ovo nama jedan marketing koji je vrlo prihvatljiv u odnosu na druge sajmove.
Jedan od najboljih prilika za međusobno druženje bila je večera koju je generalni sponzor Inero organizirao na Karaci Lab, a brodograditelji su uz dobru spizu, vino Enjige i glazbu Tedija Spalata barem na trenutak zaboravili na gospodarsku situaciju. Novi dan donio je i nova događanja. Dr. Tonči Tadić pobliže je sve zainteresirano upoznao s Unijom za Mediteran i mogućnostima predstavljanja hrvatskih brodova unutar ove nove organizacije. Brodomodelari su svojim malim jedrilicama prkosili vjetru na pravoj pravcatoj regati, a stručni ocjenjivački žiri u strašnom sastavu Damir Višić, Braslav Karić i Darko Šupuk je vrijedno isprobavao sva plovila kako bi mogli donijeti što vjerodostojnije ocjene. Kako su i sami izjavili, zadatak je bio težak, no uživali su u svakom trenutku. Na velikim međunarodnim sajmovima brodova hrvatski proizvođači se izgube, utope u mnoštvu izloženih plovila. Dani hrvatske male brodogradnje zamišljeni su kao manifestacija koja će predstavljati isključivo domaći proizvod. Brodove projektirane i izgrađene u Hrvatskoj. Dobro da se netko nakon 20 godina sjeti organizirati izložbu isključivo hrvatskih brodova, kažu uglas domaći proizvođači, kojih je više od 80. U Marini hotela Le Meridien Lav svoje brodove izložilo ih je 20. Neki su se opravdali jer moraju ispuniti rok za isporuku broda, dok su neki kazali hvala Bogu, nemam što izložiti jer sam prodao brod. Posljednjih godina naša je mala brodogradnja bila u uzletu. Otvorilo se mnogo novih škverova, i na moru i na kopnu. Ponuda domaćih brodova je šarolika, od barke za ribolov do luksuznih jahti. 16 metara dug drveni spomenik tradicionalne brodogradnje 15. stoljeća predviđen je za izletničko-turističku namjenu. Fabijan Klajić ostvario je životni i poslovni san, a pred ostalim sudionicima prvih dana hrvatske male brodogradnje je velika neizvjesnost, odnosno borba za svakog kupca. Prvi dani male brodogradnje mogli su se pohvaliti jednom pravom pravcatom predpremijerom na plavom tepihu. Radilo se o dokumentarnom filmu Pol Oriha, Donka Alujević i Alena Krstulovića. Prepuna dvorana bila je najbolji pokazatelj koliko je ovaj malešan brod koji je spojio Mediteran i Atlantik svima zapeo za oko i ušao pod kožu, tako da su se svi, i mladi, a i oni malo stariji, poželjeli za uspomenu fotografirati ispred legendarnog Guca. Priznanja za najbolja plovila dodijeljena su pretposljednjeg dana manifestacije, dok je posljednji dan u potpunosti bio u znaku probnih isplovljavanja i opraštanja s izlagačima koji su svi redom najavili svoj dolazak i dogodine.